Dobar dan i dobrodošli u reportažu o okolišu osnovne škole Mahična. Ja sam Leonarda. A ja sam Helena. Prikazati ću vam neke od mišljenja učenika, pa počnemo. Dobar dan, ja sam Leon Car. Nalazim se ispred škole, osnovne škole Mahična. Ovdje je učenica škola i ja imam par pitanja za nju. Valentina, voliš li ti čistiti okoliš oko škola? Volim jer u čistom okolišu bolje učim. Hvala. Dobar dan, opet ja. Sada imam drugu učenicu 6B razreda. Nju ću pitati neka pitanja. Anastazija, što ti misliš, hoće li čišćenje oko škole osiguravati bolji život? Da, sigurno. Za zrak je puno bolje i za cijelu planetu. Ovo je naša meteorološka kućica. Tu učenici globa mjere temperaturu, mjeri se trenutna minimalna i maksimalna temperatura i mjere se oborine. Glob je organizacija za mjerenje temperature i možemo početi. Dobar dan, opet ja. Moram pitati nastavnicu iz prirode i biologije, Ljiljana Panjević. Što vi mislite o okolišu, zašto se važno brinuti o njemu? Jako teško pitanje, moram priznati. Okoliš i onečišćenja koje čovjek radi okolišu su u zadnje vrijeme stvarno prevelika. Dobro, ne mogu reći Hrvatska još nije toliko zahvaćena onečišćenjem, ali sve ostale zemlje kao što su Sjeverna i Južna Amerika, Europa, Afrika, puno onečišćenja se dešava, hoćemo sa strane industrija, hoćemo onečišćenja voda, veliko onečišćenje iz automobila. Dobro, evo taman sam govorila o onečišćenju zraka iz automobila, ispušnih plinova automobila kad nam je uletio automobil koji nas je omeo malo u ovoj cijeloj priči. Uglavnom veliki problem onečišćenja prirode je danas, tako da trebali bi svi mi sudjelovati u toj zaštiti i svi bi počeli, znači, od nas samih čuvati tu našu prirodu. Koliko god to veliko onečišćenje, nekako vjerujem da će nadvladati razum i da će tom onečišćenju ipak stati se na kraj. Jedna poruka, velika poruka mladima je da brinu o okolišu, brinu o prirodi i koliko god to nekako kao da nas ili nam nije stalo ili ne brinemo previše, ali iskreno se nadam da ste generacija koja će naći rješenje tog velikog problema. Hvala nastavnice, sada se odjavljujemo sa programa. Doviđenja. Dobar dan. Vidite, škola ima svoje kontejnere. Na primjer, ovo tu je kontejner za otpad razni. Znači, piše na njemu, molimo ne ubacite vrući pepeo, žare, kiseline. Sljedeći kontejner je za ambalažno staklo. Znači, sljedeći je za plastične boce. I ovaj tu je za papir, a ovaj tu je za plastiku. I molimo vas, čistite i ubacite u te kontejnere jer će priroda biti jako tužna ako nećete to raditi. Sad ću vam pokazati kako se bicikli pravilno stavljaju u stalak. Stanete tu, siđete, stavite bicikla lijepo u ovaj tu utor i ostavite ga. I tako će... Sad ću vam pokazati kako se bicikli pravilno stavljaju u stalak. Stanete tu, siđete, stavite bicikla lijepo u ovaj tu utor i ostavite ga. I tako će... Učenici kada očiste okoliš za nagradu se igraju ili zabavljaju. Ovdje možemo igrati kako se dodavaju loptom, igraju nogomet, a desno pod tjelesnim učenici 5. razreda igraju nogomet. Ovo su dvije učenice koje se vrlo brinu o okolišu i pokušavaju našu školu održavati da bude što čišća. Za početak naučit će nas kako čistiti.
Gle, uzete ovo granje i bacite tamo na hrpu. Ajmo pokušat. Ajmo. Čini se dosta laganim, stoga pokušajmo i mi svi. Sad ću vam pokazati kako se bicikli pravilno stavljaju u stalak. Stanete tu, siđete, stavite bicikla lijepo u ovaj tu utor i ostavite ga. I tako će... Učenici kada očiste okoliš za nagradu se igraju ili zabavljaju. Ovdje možemo igrati kako se dodavaju loptom, igraju nogomet, a desno pod tjelesnim učenici 5. razreda igraju nogomet. Dobar dan. Vidite, škola ima svoje kontejnere. Na primjer, ovo tu je kontejner za otpad razni. Znači, piše na njemu, molimo ne ubacite vrući pepeo, žare, kiseline. Sljedeći kontejner je za ambalažno staklo. Znači, sljedeći je za plastične boce. I ovaj tu je za papir, a ovaj tu je za plastiku. I molimo vas, čistite i ubacite u te kontejnere jer će priroda biti jako tužna ako nećete to raditi. Evo nas ovdje sa našom ravnateljicom Goranom Simić-Vinski. Ravnateljice, što mislite, trebaju li se učenici više brinuti za okoliš i prirodu? Naravno, učenici, isto tako kao i njihovi roditelji i svi koji žive ovdje u mjestu se trebaju jako puno brinuti za okoliš škole. Znamo sami da imamo veliko područje oko škole koje treba konstantno uređivati i treba voditi brigu. Jako mi je drago da ste mi postavili ovo pitanje upravo zbog nečega što se događa u okrugu naše škole sad kad počne lijepo vrijeme. A to je situacija kada dolaze učenici stariji i možda čak i bivši učenici i borave vikendom i večerima pokraj škole. Nama je jako drago da oni ovdje imaju prostora, kao što sami znate, na klupicama, pokraj jezerca, na onim drugim klupicama. Međutim, jedan je problem to što oni ostavljaju smeće i neuredno oko škole. Ja lijepo molim sve koji to rade da za sobom počiste, da ne uništavaju okoliš, da ne trgaju cvijeće koje vi sadite i koje vi čistite, nego da pokušaju održati lijepo i uredno sve što mi oko škole sadimo i što vi učenici radite. Evo još jedno pitanje, kako se djeca i osoblje brinu o okolišu oko škole? Osoblje se svakodnevno brine, sad kad je ljepše vrijeme, kao što sami vidite, trava se kosi. Evo mi smo tu sad došli u ovu visoku travu. Možeš posnimati ovu visoku travu dolje, jel tako? Vidimo visoku travu, a jučer je košen, jedan dio je uspio domar pokositi, to možete poslije posnimiti i vidjeti razliku između ovog pokošenog i nepokošenog. Dakle, i učenici sami znaju da su već sada bile akcije kada je skupljeno veće granje koje je od zime popadano, drveće koje je posušeno i porušeno, također ove manje grančice sakupljaju i mlađi učenici. Dakle, od 1. do 8. razreda ja mislim da svi sudjeluju u tome i vesele se tim akcijama kada očiste okoliš škole. Hvala. Molim. Naša škola je nedavno renovirana, prebojana je u žuto i sivu boju, prozori su promijenjeni i to je sve za dobrobit učenika kako bi učili u lijepoj i novoj školi. Dobar dan, mi smo 6. B razred i ovaj video smo napravili zato jer možemo se izgubiti u šumi, ali ne smijemo izgubiti šumu. Bog!